Na tradicionalnom međunarodnom judo turniru Sveti Vid u Rijeci nastupilo je 39 klubova i 431 natjecatelj iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Mađarske, Ukrajine, Rusije, Crne Gore, Srbije i Kosova. Natjecali su se i Vinkovčani judo kluba Auto Čuljak. Vinkovci nastupio je s 8 natjecatelja, a vratili su se s odličnim rezultatima. Prvo mjesto osvojili su kadetkinja Ena Žokvić i mlađi kadet Marko Bošnjak. Mlađa kadetkinja Martina Matanović te mlađi kadeti Dino Keškić i Tomislav Mikić osvojili su druga mjesta, a treće mjesto osvojili su mlađi kadet Ivan Zavišić, kadet Vedran Strunje i Dario Zavišić u kategoriji dječaka i djevojčica. U zatišju sportskih događanja ostanemo još kratko kod juda. Riječ je o jednoj najavi. U subotu 15. lipnja u Njemcima će se održati 5. srijemski kup. Organizator je Judo klub Njemci.